da bi postojalo poštovanje. Ako sam sebe ne poštuješ, ako time ne zračiš, možda neka odimljak, ali ako se to ne vidi u tebi, nećete ni drugi poštivati. I zato potpuno vjerujem, i u stvari znam da je ovo što je rekao ministar Anušić oko tretmana i doživljaja, to je subjektivan pojam, ali doživio sam isto, hrvatskih vojnika u Lurdu je nešto što se skoro može opipati. Taj respekt postoji. I postojat će još dok je jedna generacija ljudi živa i aktivna i dok je sjećena na njih među nama, jer kažu da čovjek, i kažu s razlogom, umire dva puta. Prvi puta kad mu srce i mozak stanu, a drugi puta kad ga zaborave ili je zaborave i o njoj prestanu pričati. To se Hrvatskoj vojsci još nije dogodilo i ljudima koji je čine i koji su njeno tkanje i njena potka mogu biti mirni u tom smislu. Dakle, samo poštovanje imate, govorim u drugom licu, odnosno u drugom licu množine, jer sam nisam bio aktivni sudionik tih događaja s puškom u ruci. Imate poštovanje drugih, međutim, u samo poštovanje bitan je i kritički odmak od samoga sebe. Jer samozadovoljnost, samodovoljstvo, autolaudacija vrlo često, u pravilu, vodi prema stagnaciji i degradaciji. Moramo biti svjesni onoga što jesmo, onoga kako nas drugi vide jer sami sebe ne vidimo, ali Boga mi je svjesni onoga što trebamo učiniti da bismo postigli neke svoje ciljeve. Vrlo kratko, u 5 minuta, ne više, reći ću vam, i to ne prvi puta, što mislim o tome, odnosno kako stvari stoje. Da bismo postigli te ciljeve o kojima pričamo, stabilan partner, pouzdan partner, svjetskih demokracija, vladavina prava i tako dalje, sve te svete vrijednosti u koje se zaklinjamo, a koje manje više mi živimo, ali ne baš svi naši saveznici i prijatelji, da bi to postigli, dakle moramo ulagati u vojsku. Cilj od 2% BDP-a u obrambene svrhe je dobra stvar, to se vrti već 20 godina. Ali to ima limitiran doseg, to je kao kad sanjaš da ti se kćer dobro uda, bez da se razmišlja o tome što to znači. Pa kad se uda, onda gledaš u stvari posljedice te ude. 2% BDP-a samo po sebi ne znači ništa. Čak ni taj plafon, odnosno ni taj graničnik, ne plafon, jer plafona nema, stropa nema, može i više od toga. Skoro ni jedna evropska država uz par iznimaka nije dosegla, Hrvatska će uskoro. Ono što je jedino bitno je što za to dobijamo. Koje su sposobnosti, koja je snaga, koje su mogućnosti koje time dobijamo. Ovdje je bilo riječi o vojnicima, o povratku vojnika u hrvatske gradove, to je dobra stvar o kojoj moramo razgovarati zajedno, jer na kraju takve odluke i njihove provedbene reperkusije potpisuje predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik. I želim da se to provodi u interesu oružanih snaga, hrvatske vojske, njezinih rodova, njezinih posebnih postrojbi. Pa je li to Sinj, je li to sutra Beli Manastir, je li to Virovitica, jesu li to Delnice u kojima već i jest hrvatska vojska? To je stvar pomne analize, ali da bismo tamo smjestili vojsku, osim nove PVC i aluminijske stolarije, moramo osigurati ljude. Naša vojska, da postane stvari ovako, u Hrvatskoj ima više doktora znanosti, svih fela i porijekla i akademika i onih drugih i trećih i četvrtih, nego što ima vojnika. Hrvatska ima manje vojnika nego dočasnika. A još kad dodate časnike, vojnici u ukupnoj strukturi, dakle oni koji se bore, koji gore, koji izgaraju, čine jedva jednu trećinu. Dakle, Hrvatska ide prema tome da nema brojčana vojska. U ovom trenutku je nedostaje preko 4000 vojnika. Kako ćemo do toga doći? Ako se složimo da do toga želimo doći, da nema nikoga ko misli ili radi na tome da do toga ne dođemo, moramo prvo definirati stanje. Evo, čak neću reći ni problem, nego stanje.